16. sati, dobar vam dan u vijestima Vinkovačke televizije. Na međunarodnom graničnom cestovnom prijelazu Tovarnik, Vukovarsko-srijemska policija zaplijenila je 27 kg marihuane. U ponedjeljak nešto prije ponoći pristupilo je teretno vozilo srpskih registracijskih oznaka kojim je upravljao 33-godišnji srpski državljanin iz općine Lazarevac. Tijekom kontrole u kabini vozila u prostoru iza ležaja uočen je vakumirani paketić biljne materije zeleno-smeđe boje izgleda karakterističnog za drogu tipa marihuane. Ulična vrijednost zaplijenjene droge je oko pola milijuna kuna. A ovo je, kada je riječ o marihuani, druga po količini zapljena u posljednjih 10 godina. 2005. godine policijski i carinski službenici su na graničnom prelazu Bajakovo spriječili krijumčarenje 87,55 kg marihuane, tako da je ovo isto u svakom slučaju pažnje vrijedan uspjeh carinskih policijskih službenika. Paketići su bili skriveni, znači, u unutarnjem prostoru kabine. Bili su pakirani na način da su paketi marihuane bili vakumirani da bi se spriječilo, znači, širenje mirisa koji bi odao prisustvo te droge u kabini. Ova godina sigurno će biti upamćena po suši, ekstremnim vrućinama i neizmjerno malim količinama padalina. No unatoč svemu, ratari, čija je tvornica na otvorenom, nosili su se i borili sa svim nedaćama. I posljednji posao, sjetva ozimih usjeva, bilo da je riječ o pripremi tla ili samoj sjetvi, nije bio lak, no obavljen je u agrotehničkim rokovima. A sjetvene površine najveće su u posljednjih 10 godina. Pa što se tiče površina, to će se znati kasnije. No međutim, moja procjena je da bi moglo biti negdje oko 35.000 hektara, znači kao u boljim godinama što se sijalo. Ovih dana navršava se 10 godina od kako su u požaru nastalom eksplozijom plinske boce Mato i Zlatko Drkelić iz Babine Grede ostali sami, bez svega u životu, roditelja i brata, te kuće i svih stvari koje su imali. Mato i Zlatko udomljeni su u Županji, gdje im je iz donacija, zahvaljujući dobrim ljudima iz cijele Hrvatske, sagrađen dom u koji su se kao punoljetne osobe trebali useliti. Nažalost, to se nije dogodilo. Kuća nije osposobljena za stanovanje, a Mato je još uvijek u udomiteljskoj obitelji, dok je Zlatko pak smješten u ustanovi za djecu s posebnim potrebama. U želji da pomognu braći Drkelić, grupa građana iz Županje pokrenula je humanitarnu akciju. I od strane dobrih građana, njima je napravljena kuća u Županji, no međutim ta kuća sada nema struje, nema osnovnih uvjeta za život, nema stvari, nema grijanja. Ne tražimo puno, je tek toliko da se sam priključi ta struja, da imamo osnovne stvari za življenje. To je tek toliko. Uz posao koji je prijeko potreban? Posao obavezno, znači bilo kakvi posao, vrijedan sam, hoću raditi, znam raditi ono što ne znam, naučit ću, voljan sam naučiti. Tako da, eto. Sport. Odbojkašice Vukovara sutra će u 19 sati u sportskoj dvorani u Borovo naselju odigrati uzvratni ogled 16. finala Kupa Ceva. Izabranice trenera Tonka Sabljića, podsjetimo, ugostit će ekipu Finskog Sala, koja je u prvom ogledu ostvarila sigurnu pobjedu od 3-0. Mi ćemo sve učiniti da pružimo dostajan otpor, ali definitivno mislim da realno trebamo već unaprijed biti svjesni toga da će biti izuzetno teško i čestitati u ekipi Finske drugo kolo. Oblačno, povremeno s maglom bilo je danas, no temperatura se nije spuštala ispod ništice. A ne bi trebala ni sutra ujutro, kada će se kretati od 2 do 5, dok će tijekom dana biti između 7 i 12 celzijevih stupnjeva. Biće pretežno ili djelomice sunčano s povećanom naoblakom, te mjestimice slabom kišom. Toliko u ovim vijestima. Sljedeće pripremamo za 18 sati. Budite sa nama na početku emisije Tu oko nas. Do tada, doviđenja.